Preporučujem predstaviti vama bi trebalo biti jako dobro poznata neurologica sa vašeg područja, doktorica Milica Komša, dobro nam došli i jako mi je drago što ste s nama. Evo, možete uzeti vaš. Evo, sad ćemo provjeriti, imamo nade. Ja mislim da je upadljeno, da vidim samo. Evo, uzmite vi moje. Hvala, ja se pozdravim koji ste došli, pozdravim naše goste iz Zagreba koji su došli da još malo demistificiraju ovu bolest. Dosta vas je bilo kod njih, ali ovo vam je odlična prilika da ljude koji najviše znate pitate sve ono što pitate mene, što ja možda ne znam, pa zovem njih. Evo vam ih tu i mene naravno možete pitati sve što hoćete o vašoj bolesti i terapiji u bilo čemu. Evo, hvala vam. Vrlo je rijetka situacija da imamo jednu stolku koju pravilno radimo sa našim učiteljima, recimo Marijan Kagakom, hvala vam što ste šedni s nama, sada se zadim. Rijetko imamo lokalne neurologe na ovom toku, ali to nije zato što mi to ne želimo, nego nažalost zato što vi ste jedna od rijetkih sredina sa ovako dobrim primjerom neurologije, terapije i svega ostalog i mislim da možete biti jako ponosni na vašu neurologicu, rijetko to srećemo na terenu, to ja mogu govoriti kao pacijent jer znam što sve viđamo. Pa evo, to je dobra vijest za vas i evo prvi puta da zapravo u toku i radimo mi sa neurolozima u gradovima koje dolazimo. Tako da hvala vam na tome, to su dobre primjere. Evo, za početak rekli smo i ostala sam dužna uvijek, kažem da ćemo reći nešto i o ovoj knjizi. Ja ukratko ne bih puno kao autor, to mi se smiješno zvuči da se sad nešto hvalim, sve ne želim se uopće hvaliti, ona je nastala kao moje sažiravanje sa dijagnozom multiple skleroze. Svi ste vi to prošli na svojoj koži, a ja sam valjda kao bivši novinar i novinarstvo sam 24 godine, meni je bilo lakše da pišem. Ja sam pisala, to je izlazilo na večer nakon je blogosferi moje bivšoj firmi i onda smo to ukoričili u knjigu. Tako je nastala knjiga, ako je sam jednom od vas pomogla, ja ću biti jako sretna. Ovo je što mi je ostalo na zalih, ona je izdanje Despot Infinitus sa kojima sam ja potpisala autorska prava, ja vam ih poklanjam, pa evo kad završim slobodno dođete i uzmite sa ovo što imamo na stolu. A onda docente, uvodno s vama, s obzirom da je i predgovor vaš nešto malo više o multipli, možete reći evo malo uvodno o multipli sklerozi i evo zapravo što se tiče ove knjige i inače takve stvari koje radimo, možda da ohrabrite malo koliko to zapravo pomože našim ljudima. Ja mislim da to puno pomože našim multipli sklerozi, ove knjige dobar primjer kako se i osobe koje imaju multiplu sklerozu, način na koji se nosi, onda uvijek je lakše kad ja govorim bolesnicima kako je to bolest je jedna stvar, ali kad to čuva od ovog obolelog je druga stvar. Mislim da je jedan pozitivan primjer kako se treba nositi sa bolesti. Da ćemo ugodno donačiti se, ali samo vas, s obzirom na nekako najveće broj pacijenta odlazi, osim i tada ga imaju ovdje dolaska za KBC Zagreb, koliko nas je trenutno i da li je u ta naša bolest u bolesti? Trenutno u Hrvatskoj, prema podacima iz 2015. ima 6140 i nešto oboljelih prema epidemiološkim podacima, što zapravo govori o prevalenciji multiple skleroze od 140 osoba na 100.000 stanovnika. Prije podaci iz 90. godina su govorili da u Hrvatskoj ima oko 40 do 60 na 100.000 stanovnika, što bi govorilo da se multipla utrostručila u tom periodu, što djelomično nije istina jer danas imamo puno bolju dijagnostiku, a mi puno bolje možemo dijagnosticirati multiple skleroze, ali imamo magnete gotovo u svakoj bolnici i dostupnost neurologa je puno veća nego možda tada, ali neovisno o tome, učestalost multiple skleroze raste ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu cijelo. Samo multiple skleroze ili inače autoimunih bolesti? Svih autoimunih bolesti, ali pogotovo multiple skleroze. Nažalost, to su onako neki podaci koji nas ne vesele. Doktorice, kako je situacija ovdje konkretno u ovoj županiji na području gru na kojem vi radite? Da li vi primijetite taj nekako povećanje broja i koliko imate pacijenta koji vas kapitate? Mislim da u našoj bolnici imamo oko 100 pacijenata u obliku multiple skleroze koji se aktivno tu liječe, da obzirom na veličinu županije spadamo u najbolji prosjek Hrvatske na 100.000 stanovnika. Da li je pojavnost bolesti u porastu? Vjerojatno je, kao i sve ostale autoimune bolesti, posebno multiple skleroze i naravno uvijek pitanje dijagnostika i osviještenosti ljudi da se dođu sa trencima, sa smetnjama vida, da onda kod neurologa, a ne kod fizijatra ili oftalmologa, to ono rano postavljanje dijagnoze. I općenito mislim da je bolest demistificirana, da ljudi jedan drugog međusobno poznaju i dolaze na preglede. Kolika je incidencija, znači ja to ne znam, ja mislim da ne možemo uspoređivati ovo vrijeme s prijašnjim obzirom na sve ostale tehničke mogućnosti, da. A evo,
završici, sad kad gledate, vjerojatno su ovdje zapravo se vaši pacijenti ili članovi njihovih obitelji, recite mi, kako je mogućnost dijagnostike konkretno kod vas? Recimo, različito u Hrvatskoj imamo problema sa čekanjem na magnet, sa svim procedurama koje slijede u učiniti na skleroze, ali ovdje je bolja situacija? Mislim da je, naravno da je magnet uvijek pretraga koja se čeka, ako mi na kliničkom pregledu, neurološkom implantu ili tijekom prijemu posumnjamo da neko ima multiplu sklerozu, odnosno nekakvu demilinizacijsku bolest CNS-a, najčešće ga preusmjeravamo u našu dnevnu bolnicu, gdje imamo termine za magnet, jedan termin dnevno. I mislim da svi ljudi inicijalno kad imaju sumnju na bolest, dođu na magnet jako brzo. Kontrolni pregledi se najčešće naručuju, to ide na godinu dana i to do sad nije bio problem. Mislim da ćemo imati problem u budućnosti, imamo nove, nove terapije, drugu liniju, svičanje sa prve na drugu i onda to zahtjeva veći broj pregleda magnetskom rezonancom nego do sada. Ali mislim da smo se uvijek nekako do sada snalazili, da su svi ljudi dobili realno dovoljno magnetskih rezonanci, dovoljno termina pregleda. Naša bolnica ima magnet još dosta dugo, sad smo dobili još jedan aparat za magnetsku rezonancu koji će biti stavljen u funkciju. To će smanjiti liste čekanja. A do sada su odlazili u Gospić u privatne poliklinike, ali svi su se, koji realno dolaze na pregled, mislim da su svi odlazili i kontrolirali radiološki. Znači, stavno prisrati tu zajedno. Kada su nakon, kada se zajedno pokodili i par mjeseci kad se naruče to na uvijek se prilike magnet. To je istina. O tome, tako jednostavno. Što se tiče ovogodišnja tema svjetskog dana multiple skleroze i cijelo ovogodišnje obilježavanje koje će naravno napraviti sve s pozivom na Bundeku za širenje visoke pod motom moja nevidljiva multiple skleroza. Većina ljudi upravo ima problema sa tim nekakvim nevidljivim znakovima te naše bolesti. Kako su vaše iskustva, evo konkretno što najviše muči oboljele i kako se nositi sa svim tim simptomima, tu sada govorimo o vrtoglavicama, o depresiji, o bolovima, možete vi kao domaća pa. Znači, malo će vas više iskoristiti ovaj put. Kao uvriježeno mišljenje multipla skleroza je bolest na 1000 lica. Svi simptomi mogu biti multipla skleroza. Djelomično točno, molim se da se slažeš. Ne u cijelosti točno, pa neko dobije dijagnozu multiple skleroze, onda ono što god mu je u prvoj godini, pa makar ga i dug zavolio, ono što ono što je to multipla. Bolest je heterogena, prezentira se razgovorkim simptomima, međutim ipak ima nekakve svoje pravilnosti i znakove, najčešće to svi znamo već, ja tu vidim puno svojih pacijenata i znam da to svi znaju. Imaju parestezije, osjetne simptome, trnce ispred u vidu i tako. Bolest je vjerojatno nevidljiva zapravo u počecima, poslije oni svi puno znaju o svojoj bolesti i znaju kad je relapsi, kad se trebaju odmoriti i kad ne. Tako da mislim da ima puno simptoma, ali nije sve multipla skleroza i ti ljudi tijekom života, to je kronična bolest, tijekom života imaju i najrazličitije druge bolesti i imaju temperaturu i dipa i puno toga što ih uvijek šalju u hitnu neurološku ambulantu jer se sve smatra pogoršanjem bolesti zapravo. Evo, dosta često razgovaramo o tim problemima i nekakvim mitovima o multipla sklerozi, za koje stvarno smatram da je vrlo važno da ih da o njima ponovno govorimo. Svaki novo bolje koje se konkretno javi od meni kao osobi koja je izašla u javnosti, koja vodi nekakvu udrugu, pitaju me dvije stvari, odnosno tri stvari. Prva je, trebamo li uzimati D-vitamin u 100.000 i nešto jedinica, druga je, trebamo li odmah otići na dijetu i izvaditi se gluten, i treća, treba li mi kanabis. Znači, prvo, vitamin D je vrlo važan vitamin u funkcioniranju ljudskog organizma i vitamin D djeluje preko, postoje dvije skupine vitamina, jedna je skupina vitamina koja se izlučuje kroz urin, znači se topi u vodi i možemo ga da uzmemo, ne znam koliko količine izmokriti. Druga skupina vitamina su oni vitamini koji su topivi u masti i oni se ne izlučuju normalnim putem. Vitamin D je, nažalost, jedan od vitamina koji se ne izlučuje mokrično i on je vitamin koji djeluje preko steroidnog receptora, znači djeluje preko sličnog receptora kako djeluju kortikosteroidi. I nekontrolirano uzimanje vitamina D u ogromnim količinama je potencijalno štetno za ljudski organizam, zato što vitamin D ne djeluje samo na imunološki sustav, nego djeluje i na kosti, na kalci, na bubrege i na sve ostale dijelove ljudskog organizma, tako da je užasno opasno uzimati vitamin D nekontrolirano. Ono što su trenutne preporuke je da se vitamin D uzima u količini oko 5000 jedinica dnevno. To nije štetno. To je
recimo 9 tala jednom tjedno 25.000 ili Olovita deset kapi dnevno ili Plevita D3 15 kapi dnevno. Znači ovisi o preparatu koji su preporučene doze koje tako. Nećeš reći, ali opet uz kontrolu. Da, uvijek uz kontrolu. Druga stvar je što nema ni jednog dokaza koji nam govori da jednom kad obolite od multiple skleroze, da nadoknada vitamina D djeluje na tijek bolesti. I trenutne smjernice Europskog društva za prehranu govore da se, koji su izdali svoje smjernice za prehranu u neurološkim bolestima, govore da bolesnici s multiple sklerozom ne trebaju uzimati vitamin D. Toliko nema dokaza da je on učinkovit. Ali postoji dokaza da je vitamin D učinkovit u sprječavanju multiple skleroze. Što znači da preventivno, što znači da se vidjelo da djeca, žena koje su, znači ako uzmete dvije skupine žena koje su trudne, jedna ima nisku vrijednost vitamina D, druga ima visoku, djeca onih žena koje imaju nisku vrijednost vitamina D su pod rizikom da kasnije u životu razviju multiple sklerozu. Isto tako kad pogledate veliku skupinu novorođenčadi, ona koja su rođena sa niskom vrijednosti vitamina D, oni imaju, imaju rizik da obole kasnije od multiple skleroze. Ili ako uzmete, u Americi su gledali ljude koji se učlanili u američku vojsku, svima su vadili krv. To su dečki i cure sa 18 godina i onda su vidjeli da su neki od njih kasnije razvili multiple sklerozu, razvili su ju oni koji imaju niske vrijednosti vitamina D. Tako da je vitamin D bitan za nastanak multiple skleroze, ali koliko ima svoju ulogu u liječenju, nema nikakvih dokaza. Isto tako prehrana, ista stvar. Znači, nema niti jednog znanstvenog dokaza da prehrana može modificirati tijek multiple skleroze jednom kad nastane. Ne govorimo o riziku za multiple sklerozu. Vjerojatno prehrana igra nekakvu ulogu u riziku od nastanka od multiple skleroze kad imate 5 godina, kad ste novorođenče ili kad imate 10 godina. Ali jednom kad dobijete multiple sklerozu, nikakva modifikacija prehrane ne utječe na, na tijek bolesti. Najbolji primjer toga je studija iz Amerike gdje su 80. godina uključili sve medicinske sestre u Americi u studiju koja je dugoročno pratila rizike od moždanog udara i srčanog udara. Znači to su bile mlade medicinske sestre koje su 80. uključene u studiju i sve su te žene ispunjavale upitnike svake godine. To je radi dan danas, znači to još imamo 20 i nešto godina praćenja. I ispunjavali su upitnike koju hranu jedu, koliko jedu mesa, koliko jedu ribe, koliko jedu povrća, koliko unose vitamina D, koliko unose stoli, ili puše, piju alkohol i sve ostale rizične čimbenike. I onda su nakon 20 godina vidjeli da je 300 i nešto tih žena, od njih 80 i nešto tisuća, dobilo multiple sklerozu. Znači nije bilo apsolutno nikakve razlike u prehrani 20 godina ranije, u onih žena koje su dobile multiple sklerozu i one koje nisu. Znači, u Americi je posebno to izraženo puno više nego kod nas, junk food, fast food, loša hrana, sve to. Znači, žene koje su jele zdravu mediteransku prehranu i žene koje su jele junk food su imale isti rizik da dobiju multiple sklerozu. Ali, one žene koje su jele junk food su imale puno veći rizik za arterijski, za povišen krvni tlak, za moždani udar, za srčani udar, a bolesnici s multiplom sklerozom imaju povišen rizik od svega toga. Tako da je zdrava prehrana jedan od važnih čimbenika u multiple sklerozi, ali ne u liječenju, nego u sprječavanju nečeg drugog. Nečeg drugog, i drugog bolesti kojima, nažalost, isto imamo rizik za njih. A što je zdrava prehrana? Ima ovdje to jednostavno? Prehrana je jednostavno mediteranska prehrana. Znači, svježe, sezonsko voće i povrće, dva put jedno riba, meso i to je zdravo. Jel vi imate ove iskustva sa, nismo još došli do kanabisa, ali evo malo ćemo vas uključiti se, jel vas pacijenti pričaju, pitaju isto? Pa da, sad još malo manje, jedno vrijeme je to bio ovo materinci su htjeli kanabis, posebice zbog ovog medijskog prikazivanja da je kanabis liječenje i tako liječenje bolesti. Ja mislim da je, ne znam što ću reći Mario i koliko ima iskustva, s time imam malo iskustva, mislim da je to simptomatska terapija za spazme jake boli i da sva ova terapija koju se mi trudimo i nastojimo dati u prvoj i drugoj liniji liječenja i u aktivnom pristupu liječenju, služi da ljudi ne bi trebali liječenje kanabisom. Mislim da do njihove potrebe za tim. Mislim da kad čovjek ima već potrebu da se liječi kanabisom, da smo možda malo zakasnili. Jer to je samo prevencija simptoma, to nije liječenje bolesti kao takve, niti etiološko liječenje, čemu se nastojimo i težimo aktivno i etiološki liječiti svaku bolest, pa tako i multiplu sklerozu. I ono što je vrlo bitno da je kanabis ispitan
u liječenju multiple skleroze kao i svi ostali lijekovi. Znači isto kao što je ispitan interferon ili glatiramer acetat ili metalizma, postoji istraživanje učinkovitosti kanabisa u liječenju multiple skleroze i nema nikakvog učinka kanabisa na broj relapsa, na broj novih lezija na magnetskoj rezonanci, na progresiju neurološke nesposobljenosti, odnosno invalidnosti, znači apsolutno nema nikakvih dokaza. Postoje jedino dokazi na bol i na spazme što je inkancer. Tako je, još osim toga, bol, spazme, ali opet imamo i tu nekakve terapije, nemamo baš ljudi s ima novce. Ja o to ne govorim, ljudi kad ste oboljeli jednom od multiple i kada se to čovjeku dogodi, u istinu su ljudi spremni na ogromnu količinu novaca, povjerati sve ono što pročita neće. Ali ja ne bi to ne depredo. Mislim da u redu liječenje kanabisom kome je potrebno, ali da ta medijska prezentacija u zadnje vrijeme, da se oni da se liječi, dajte mi lijek da vam ne napravljaju bolest, mislim da je to potpuno kriva prezentacija kanabisa kao takvoga. To je lijek za sekundarnu progresivnu multiplu sklerozu, kad čovjek ima simptome s kojima se više ne može nositi, a i mi mu, nažalost, više zapravo ne možemo ništa baš previše ponuditi u liječenju i onda je to nekakva zadnja linija liječenja. Sigurno ne prva i sigurno neka napravlja magnetsku rezonanciju jer on želi kanabis kao svoju terapiju, to nikako nema. I to je važno da se nekako naučimo. Ja sam isto puno u početku kao novo voljela učila, slušala isto, pregooglala sve to moje interneta. Prije mene boljala moja sestra, ja ne znam što više moji roditelji nisu nabavili što bi baš tako pomoć, kod me zbog bolje pometnije, ali smo jedno naučili tu lekciju i evo, to je jedan razlog zašto radim ove razgovore po cijeloj Hrvatskoj, zašto ovo snimamo, sve ovo bude i na našem YouTube kanalu kako bi evo novo oboljeli njih članovi njihove obitelji manje lutali i imali kraći taj put do nekakvih spoznaja do kojih svi u konačnici moramo doći. A te spoznaje htjeli mi sad ili ne htjeli, mi ne možemo govoriti o multiple sklerozi lijeku, jer lijeka nema. No, mi imamo u Hrvatskoj zapravo sve terapije koje su dostupne u svijetu, vidim, ove godine izlazi niz novih lijekova koje evo, vas dvoje konkretno propisujete redom onako kako treba i vaši pacijenti imaju sreće s te strane, nažalost nije nam cijela ovaj, država takva, ali možemo li o njima razgovarati. Što konkretno su pokazali istraživanje? Zašto je važno, ono zašto smo se evo, konkretno i Mario i ja od početka ove udruge zalagali, to je da svaki oboljeli od multiple skleroze ima pravo odmah na terapiju. Zašto je to važno? Važno iz mnogo razloga, a uvijek kao liječnik i znanstvenik je najbolje to objasniti na dokazima koje imamo iz dugoročnog praćenja bolesnika sa multiple sklerozom. Znači prvo, kad je interferon koji je prvi lijek odobren za liječenje multiple skleroze, u studiju su bili uključeni bolesnici sa teškim oblikom multiple skleroze, ali to tad nije bilo ničeg, pa su se uključivali najteži bolesnici. I onda se vidjelo, znači bolesnici su bili jedni su bili u skupini bolesnika koji je dobivala lijek, drugi koji nije dobivala lijek. I bolesnice su dvije godine bili u kliničkom ispitivanju, nakon toga su neki nastavili, neki su odustali i studija je završila. I onda su nakon 20 godina ti istraživači koji su radili to kliničko ispitivanje išli vidjeti šta se dogodilo s tim bolesnicima koji su bili prije 20 godina u tom kliničkom ispitivanju i unajmili su privatne detektive, to je bilo u Americi, unajmili su privatne detektive da bi našli svih 90% bolesnika i vidjeli su da je u onoj skupini bolesnika koji je primala samo dvije godine interferon, njih 50% više živo. Znači, bolesnici s multiple sklerozom, ako se ne liječe, u prosjeku žive 7 godina kraće nego opća populacija u kojoj žive. Znači, u ovoj skupini bolesnika koji je samo dvije godine liječena interferonom je 50% ljudi bilo više živo nego onaj koji nije liječena. Onda su bile, kako se više interferona razvijalo, sad imamo dugoročne podatke nakon 15-20 godina liječenja interferonom, se vidjelo da ako u jednoj populaciji, recimo u Zagoru, liječimo 70% bolesnika sa samo lijekovima prve linije, onda je postotak nakon 20 godina ljudi koji imaju potrebna pomoć pri hodu, bilo da je to štaka, dvije štake ili kolica, oko 15-20%. Ako ne liječimo nikog, to je 50-60%. Znači, dobili smo do smanjenja za preko 40% ljudi kojima je potrebno, ne 40%, nego zapravo 200%, onih kojima je potrebno pomoć pri hodu. A danas imamo lijekove koji su puno, puno učinkovitiji da je interferon. Znači, ako interferon je jedan, možemo dati jači lijek, tako da se nadamo da će podati za 20 godina, jer multipla skleroza je, nažalost, bolest koja dugo traje i upravo je problem
ono što smo na početku govorili, da bolesnici u početku se osjećaju dobro, nemaju simptome i misle zašto mi treba lijek. Ako se osjećam dobro, od lijeka imam crveno na mjestu uboda, pačano opadanje kose, simptome poput gripe i slično, ali zapravo je to, ti lijekovi služe za ono što će se dogoditi za 20 godina. Ja shvaćam da je nekom koji ima 18 teško razmišljati što se dogoditi kad budemo 48, ja mislim 48 je... Da, naživjeli su. Naživjeli su, ali to nije tako. Da. Evo, to su vrlo važne stvari. Kako su vaše podaci? Koliko se na nivou Hrvatske oboljeli od multiple skleroze danas liječi? Na terapijama i znači da uspravljamo? Pa ja mislim da je sve već 50% sigurno. To su odlične podaci. Ja znamo da kad smo počeli ove razgovore, nismo bili biti 20%. Kako su podaci kod vas? Ja točno podatke nemam, ali mislim da vjerojatno imamo podatke koje su, zapravo znam, imali smo kongres u Marija u prvom mjesecu u Zagrebu gdje smo prezentirali podatke iz cijele Hrvatske i naši podaci su jednaki kao i svih ostalih. Liječenje oko 50%, toga mislim 30% prva linija, 20% druga, što zapravo pratimo trend, svjetske trendove u liječenju multiple skleroze i u Hrvatskoj, pa tako i mi u Zadru. I to su stvarno ove važni pokazatelji. Kažem, evo, samo koliko ja sudjelujem nekako ove životu oko multiple i pratim što se događa, znači za 4 godine smo značajno povećali svijest ljudi da je važno uzimati tu terapiju, jer ovo o čemu je dok sam govorio i doktorica, znači činjenica je da je stvarno teško kad ste dobri, kad vam daju terapiju, ako imate nuspojavu reče. A nažalost, ja sam sretala i u ruralnim sredinama primjere, čak u mojim Vinkovcima, gdje su rekli a što ćeš to uopće i uzimati dok si dobro. A znači, važno je da naučimo, jer čuli smo, volim kada docent govori s ovim znanstvenim rječnikom i uvijek ovim brojkama, jer tu ne možemo se lagati, čuli smo podatke. Kad nastupi invalidnost, onda pomoći više nema. I to je važno da znamo, nema nazad. Nema nazad. Jedni kad, gotovo u pravilu, onaj bolesnik koji se ne želi liječiti, dođe za 10 ili 15 godina u pomoć kad mi više ne možemo pomoć. Mogli smo pomoć tada prije. 15 godina prije. Da. Ljudi zapravo žele uzimati terapiju koja će im dati brzi učinak, nakon kojeg će sve osjećati bolje. Većina, sad više ne ljudi se educiraju, gledaju, čitaju, ali kad sam ja počela raditi, većina ljudi zapravo se žele liječiti kortikosteroidima, jer je nakon njih nije bilo tako bolje. Bilo im je bolje isti čas i bilo im je bolje naknadno, a nisu se željeli liječiti interferonima jer su imali nuspojave. Međutim, mislim da su oboljeli, shvatili i da je cijela zapravo, cijeli sustav shvatio da je to liječenje relapsa i prevencija bolesti i da je liječenje kortikosteroidima, kanabisom i sve ostalo simptomatsko liječenje bi zapravo trebalo biti čim rjeđe ili nikako. Idealno bi bilo da se nikako ne liječe kortikosteroidima. A kad sam ja počela raditi, i što da je bilo ljudi koji su redovno mislili svake godine moram primiti dvije doze kortikosteroida, ima to da još, ima to da što je zapravo totalno absurdno i dokazno učinkovitosti prava liječenja. Možemo ovdje o tim kortičima, koliko su zapravo, uvijek kažete, ne znam, u relapsu ste sad ono milno, mislim, ok, kortiči, to kad se tek razmijete, ja sad ne mislim, ja imam osjećaj da bi sad, da ne znam kako relapsa, ja čekala da prođe samo da ne odem kortikosteroide. Koliko smo tu pravo? Kad zapravo, dobro, to je vaša procena, konačno se neurološki pregledali, koliko nam trebaju zapravo kortikosteroide? Evo sad ih ne moramo ni za kriterije zadovoljiti, dosta smo ih morali da bi zadovoljili kriterije. Kad ometaju svakodnevno funkcioniranje, onda da. Onda trebaju. Zato što kortikosteroidi ne djeluju na način da zapravo poboljšaju oporavak, nego oni ubrzaju oporavak. Znači, ako imate dva bolesnika, oba dva imaju optički neuritis i ne vide na desno oko i pustite da se ništa, nikakva terapija i bolesnik uđe za 3 mjeseca, jedan se oporavi potpuno, drugi djelomično. Ako im date kortikosteroide, onaj koji bi se spontano oporavio potpuno bi se oporavio potpuno s kortikosteroida. Onaj koji bi se djelomično oporavio, bi se djelomično oporavio s kortikosteroida. Znači, oni ne djeluju na tijek oporavka, nego ga samo ubrzaju. I onda, naravno, ako neko ne vidi na jedno oko, onda je logično da će nam dati kortikosteroide, da se to popravi za 2-3 dana. Ako neko ima blage trnce, koje bi spontano prošlo sa jedno dana, onda ne mora se dati kortikosteroida. To mi se sviđa ta vizija, nemate da se to. Imamo svakakvih iskustava s tim kortičama, vidim da svi to imate. U početku im se veselimo, a kasnije dobro, ne moramo baš. Ajmo razgovarati ponovno o tim našim
terapijama. Ono što je često u zadnje vrijeme, na što mi se oboljeli zapravo često žale, je kako pristupiti toj terapiji, kako preći na drugi lijek. Koja je zapravo procedura? Vi ste više u tome preko Hrvatskog neurologičkog društva. Imamo napokon kriterije koji su nam omogućili da je svaki ko se razbolio u Hrvatskoj dobije terapiju. To su sada interferoni, latimer acetat, ali evo dodan je i jedan oralni lijek, to je konkretno. Pa imamo i nekakve nove interferone. Što se događa ako ne paše, kako sada dalje, kako se pacijent treba ponašati? Ono lijeko se koje ima spajanje se može promijeniti terapija, znači ima nekog ograničenja. Znači uvijek se kreće sa lijekovima koji su, ne uvijek, nego u većini slučajeva se kreće sa lijekovima koji su umjerene učinkovitosti, kao što su ti koji smo sad čuli, a koji su dobri sigurni lijekovi dugoročno, i ako oni ne idu, onda se kreće na lijekovi koji su puno jači, ali imaju ozbiljno nuspojavanje. Ili ako neko ima agresivnu bolest od početka ili visokoaktivnu bolest, onda se kreće odnos s tim drugim lijekovima. I zapravo u Hrvatskoj trenutno nema nikakvih ograničenja. Za prelazak iz jedne linije u drugu. Ako imate nuspojave, pređete na drugi lijek prve linije, ako imate pogoršanje, pređete na drugu liniju, bez problema. Prilično se jasno pravila, sve ako ima multiplu sklerozu, sad srećom se može početi liječiti interferonima i tim novim prvalnijakom koji se došao. Ako mu nije dobro, ako ima crvenilu, sad se može i senzibiliji na to, koji se liječi interferonom, peku ibuprofen, palegni, odmor i tako. Sad možda nije nužno da trpite nuspojave kad ima drugih terapija prve linije koje nemaju takve nuspojave, a ako u praćenju dokažemo da ima progresiju bolesti u natoču prvu liniju, radiološku, kliničku i potrebu za liječenje kortikosteroidima, onda imamo terapiju druge linije koja je značajno učinkovitija i koja ima značajno više nuspojava, makar ja moram reći da mislim da mi u Hrvatskoj nismo imali nikakve teške nuspojave koje su opisane u svijetu na koje, o kojima isto treba razmišljati i koje treba pokušati prevenirati, pa između ostalom i redovitim praćenjem magnetskom rezonancom i kliničkim pregledom. Dobro, imamo prvu liniju, imamo drugu liniju, imamo očito sada sve više educirane pacijente. Ono što vam ja uvijek želim reći, što uvijek govorim na svakom toku i kad razgovaramo ovako međusobno i kad nas kontaktirate, neke stvari osnovne, molim vas držati ih se. Imate pravo odabrati neurologa. Ako jedan ne paše, odete drugom po drugom mišljenju, tako nam je zdravstveni sustav. Imate pravo promijeniti terapiju ako vam ne odgovara. Nemojte pustiti da vas niko uvjeri da nemate pravo. Naravno, ne trebamo to sad iskorištavati, pa meni se ne sviđa lijek, pa bi probao sve. Tu sad možemo razgovarati, će biti moje sljedeće pitanje, koliko zapravo treba proći da uzmete jednu terapiju da biste znali da li je učinkovita i nije. Ne možete sigurno primiti pa interferon reći, a sad to kod mene nije učinkovito ili ne znam šta, to su sad stvari koje treba procijeniti neurolog. Ali važno je da znate na što imate pravo. Imate pravo na toplice, imate pravo. Imate svoja prava i nemojte dopustiti nikome da vam kaže da borite se za svoja prava. Docente, dakle, moram tako malo jer znamo o svakakvih situacija na terenu i stvarno je razvijete neke situacije, vi niste takva sredina, stvarno je sama činjenica što je tu vaša doktorica puno govori, ali uistinu je važno da razumijemo svoja prava, dovoljno što smo bolesne i ne trebamo se još nikog tome vući za nos. To nije redovno ni samo zdravstveni sustav, znamo da imamo problema i van toga i problema sa zapošljavanjem i tako dalje. Mislim da je važno da se naš glas čuje, o što radim ja, možda radite sad ko od vas, jel? Govorite o tome, buniti se i tako dalje. Kako ćemo znati učinkovito? Sad pričamo o toj prvoj liniji, drugoj liniji, ponovno, sad da ih ne izbunim sa ovim, ja kažem, možete promijeniti terapiju, dobro, ali kad zapravo o tome možemo razgovarati? Prvo je bitno znati da li neko uzima terapiju redovito. To je možda i najbitnije od toga, jer ako uzimate interferon umjesto svaki drugi dan jednom tjedno i onda imate pogoršanje, to ne znači da je terapija neučinkovita, nego da ju ne uzimate redovito ili da ju ne uzimate pravilno. A druga stvar je da se učinak terapije, pogotovo ovih lijekova kao što su interferoni i glatiramer, očito je tek nakon 6 do 9 mjeseci uzimanja. Tako da ako se nešto dogodi u prvom, drugom, trećem, petom mjesecu, ne mora značiti ništa ozbiljno. Jer je to, jer tad još nije uhvatio lijek u potpunosti. Znači tek nakon 6, 7, 8 mjeseci uzimanja se može govoriti o neučinkovitosti terapije. Sad naravno to sve ovisi kakav je relaps. Znači, ako je jako teški, puno novih lezija, onda naravno ne. Ali to sve opet ovisi od slučaja do slučaja. Teško je generalizirati, ali u pravilu 6 do 9 mjeseci je potrebno da bi se procijenio učinak prve linije liječenja. Vi propisujete i drugu liniju liječenja? Da. Evo neko vam zagrebu propisuje drugu liniju. Konkretno, vaše iskustvo sa prvom linijom, drugom linijom,
Ja sam nedavno imala jedan razgovor, baš je bio nekakav kongres koji su me malo iznenadili, ne znam, liječnici koji su povjerenstvo za lijekove kad su govorili o učinkovitosti prve i druge linije lijekova, pa da malo i to demistificiramo na konkretnim primjerima, evo vidimo da imate veliki broj pacijenata, pa... No, mislim da uopće nema razloga da se terapija druge linije liječenja multiple skleroze liječi isključivo rakavicom Zagreb. Mi to stalno ponavljamo na svim kongresima, to je... Jer liječenje, praćenje, diagnosticiranje tipične forme relapsne remitirajuće multiple skleroze mislim da se može raditi u općim bolnicama. Naravno, ako mi procijenimo da neko ima visoko aktivnu bolest, da kontaktiramo referentni centar, najčešće za savjet, pošaljemo im slike, imamo sada i telemedicinu, ali sve oblike liječenja, uključujemo plazmaferezu i imunoglobulinu, se možemo raditi i radimo u Zadru. Učinkovitost prve linije, mi za sada još uvijek imamo iskustva sa pacijentima koji su započeli liječenje prvom linijom po starim kriterijima. Tako da smo možda malo pre njih i kasnili sve skupa. I možda smo općenito sve skupa kako su dolazili lijekovi, sad mi možemo 2019. drugačije liječili svog pacijenta da smo tada imali takve uvjete. Učinkovitost je individualna, ovisi kao što je Mario rekao, težini relapsa, o broju relapsa, o inicijalnom nalazu na magnetskoj rezonanciji, prvoj prezentaciji bolesti, tako puno toga ovisi. Međutim, kad definiramo da nismo zadovoljni kontrolom bolesti, i da imamo suboptimalan odgovor na terapiju prve linije, mijenjamo nakon za potrebne obrade za drugu liniju koja je za svaki lijek specifična, mijenjamo tu terapiju, terapiju druge linije za koju je sigurno da je učinkovitija od terapije prve linije, imam više ozbiljnih nuspojava, zahtjeva aktivnije sudjelovanje mislim pacijenta i liječnika u samom liječenju te bolesti, ali mislim ako čovjek ima pravu indikaciju, ako njegova bolest unatoč prvoj liniji napreduje, akumulira neurološki deficit, ja stvarno ne vidim niti jedan razlog da se ne bi liječio pacijent oboljel od multiple skleroze u Zadru, jednako kao u Zagrebu, Berlinu ili bilo gdje. Obzirom da imamo sve uvjete, imamo isti HZZO, istu listu lijekova, ne znam zašto bi mi sad trebali strahovati. Osim toga, radi se o standardnim procedurama. Ako će neko dobiti komplikaciju, dobit će opasnu uspavu na njih, dobit će i na rebru koju zadru. Dobro, više se, meni se čini da kod nas drugačija situacija, pa možda ne znam o čemu govorimo, ali zapravo se ljudi ne liječe na rebru zato što se bojeno spavu u svojoj bolnici, nego se ne liječe u svojoj bolnici, ali samo još čisto razloga što ga liječnici na drugu liniju upute dalje, ali mislim se to radi, ne znam ovim na punktu, slobodno reći o opuštenju novaca od žene bolnice. To je druga priča. Konkretno, kako prepoznati relaps? To je isto često pitanje nas oboljeli. Znate, upravo ono što ste pričali, mi kada se razbolimo, nama je sve multipla. I oni prvi simptomi gripe, ja više ne znam da li je sad to gripe, iako se zove gripe ili je to opet multipla. Pa onda mi jako često, stvarno o tome razgovaramo i unutar druge naše druženja, baš o tome. A kako prepoznati što je uistinu relaps kada se ti trebaš javiti zapravo? Pa mislim da bi... Pacijent koji je duže bolio od multiple skleroze, to vi vjerojatno isto primjećujete, sam već zna kad je u relapsu. Ali ja uvijek svim pacijentima u ambulanti na početku liječenja nekako kažem da trebaju vidjeti da li taj simptom traje duže od 24 sata da, ili se traje sat vremena pa opet se vrati unutar 24 sata. Ako ima ispad u vidu, što je evidentan znak, to će znati da treba doći. Međutim, s tim parestezijama i nestabilnostima u hodu na početku su dosta zbunjeni. Treba isključiti infekcije, treba isključiti povišenje temperature, opću iscrpljenost organizma i kad i konačnici se javiti neurologu na pregled koji bi nakon što isključi sve te ostale mogućnosti pogoršanja postojećeg neurologskog deficita zapravo postavlja sumnju i potvrđuje da je pacijent u relapsu i nakon što isključi infekciju, evo može ako misli da treba i da je relaps to zaslužuje uvjetno rečeno, možemo ordinirati pulsnu kortikosteroidnu terapiju. Zapravo svaki novi simptom kad se javi lagano, neko ko nije nikad imao gubitak vida, ako ga razvoji će znati da nešto ne štima. Najveći problem je razlika neko ko je imao smetnje hoda pa su ono zaostale pa se sad pogoršali u to pogoršanje relapsa ili to pogoršanje multiple skleroze ili to urinarna infekcija pa je pogoršala simptome koji su prije tu, tu postoje problemi. Ali zapravo svaki relaps se relativno lagano prepozna kad je novi. Evo, multipla skleroza, bolest tisuću lica, često govorimo, zapravo vrlo mi je važno, ovo sad smo
prošli kroz terapije, sve svima nama dati nekakvu nadu kako kvalitetno živjeti s multiplom sklerozom. Da sam te često razgovarao, mi tu ste imali nekakve podatke o tome da je važno vježba. Postoji su prije nekakvi mitovi koji su govorili nemojte vježbe, pregriješite se, nemojte ovo, nemojte ono, što zapravo ne možemo? Vježbite sve. Znači, nema nikakvog osoba koja ima multiplu sklerozu, a uzima redovitu terapiju i u početku, ako nema neurološki veliki deficit, može raditi sve što može raditi zdrava osoba. Znači, nema apsolutno nikakve ograničenja. Osoba koja ima već nakupljenu invalidnost može raditi sve vježbe koliko ih može raditi. Znači, ne može trčati maraton, ali može plivati u bazenu, plivati u moru, raditi pilates ili bilo koju drugu vježbu koju može raditi. Pogotovo osoba koja ima veći stupanj invalidnosti, najbolje posavjetuje se s fizijatrom da se vidi kolika su ograničenja i koliko može raditi vježbe. Ali u principu nema nikakvih razloga da neko ko ima multiplu sklerozu ne vježba, ne radi djecu ili ne znam što. Imali smo čak kažu da osobe sa multiplu sklerozom koje zapravo vježbaju, su konačnici manje umorne, manje depresivne. Vježba definitivno pomaže. Znači, bolesnici koji se liječe od multiple skleroze lijekovima i koji loše jedu i ne vježbaju, imaju lošiju prognozu nego oni koji se liječe, vježbaju i zdravo jedu. Što je isto tako da sad uzmemo vas i mene, da ja loše jedem i to bi sigurno loše završio neko. Ista stvar. Ali se vidite dobro, jer se sa vas. Ali je to, kako je to dobro za osobu koja ima multiplu sklerozu, tako je to dobro i za osobu koja nema multiplu sklerozu. Dakle, to su nekako osnovne te smjernice koje ste mi malo i možda trebamo ozbiljnije ih shvatiti nego opća populacija, a možda malo ranije naučiti ove te lekcije što je zdrava prehrana, a svima bi te preporučili, čuli smo ne zbog multiple, nego i zbog svega onog ostalog što nas može čekati u životu, a iste stvari sa vježbanje, važno je ono što možete raditi, to ne znači da svi morate na pilatese, ali mi imamo program pilatesa, znači što god vam je naš kolega u Zagrebu trči polumaratone i maratone, znam sam još jednu gospođu Osijeku koja trči polumaratone i maratone, ali to ne znači da mi to svi možemo, jer ja to ne bi mogla ni inače, ja to nemam iza sada s multiplom ništa sa nekim drugim stvarima, ali važno je zapravo aktivno živjeti. Vaše su iskustva pretpostavljam isto tako da su vam pacijenti koji su aktivni i koji su pozitivni u konačnici. Ma da, ja mislim da zapravo cilj liječenja bilo koje bolesti, pa tako i multiple skleroze, da pacijent čim više živi, čim normalnije, da potpuno uredno obavlja sve aktivnosti, radne, bračne, realizira se kao roditelj ako hoće i ne znam, ostvaruje sve svoje želje i sve svoje potencijale zapravo, da mi trebamo kao liječnici cijela naša terapija služiti tome da mu to omogućimo i da ne trebamo stavljati nikakve restrikcije. Mislim da tu imamo, tu imamo pacijent Josip Miočić koji ja pozdravljam, on je u Zagrebu pokrenuo grupu ljudi koji vježbaju obavljaju multiple skleroze koji imaju svoje prostore i počeli su vježbati. Lijepo. Da, pa ćemo vidjeti, za sada je to u početcima, vidjet ćemo kako će imati iskustva, ali ove druge ja viđam u fitness centrima gdje ja idem povremeno, mislim da oni druže više od mene. I ljudi nastaju normalno živjeti, mislim da trebaju živjeti normalno i da ne budu jednog razloga, to nije bolest koja traje godinu dana, da bi ti se trebao izgledati godinu dana, nego to je prvočna bolest, trebaš se naučiti, funkcionirati, živjeti s njom. Prvo mi ne moramo čuti o cijelu životnu bolest, nismo uvjereni da ćete pronaći lijek. S obzirom na docet da ste vi u tim znanstvenim krugovima i dosta pratite cijelu tu zajednicu, jesmo li bliže? Što nam to još sve novoga dolazi i ima? Dolazi izlječenju ne, ali imamo puno lijekova koji jako dobro kontroliraju multiplu sklerozu i kontroliraju relapse i nevalezani magnetu i invalidnost i sve, tako da nismo još blizu izlječenju, ali za liječenju jesmo. Sada znam da dolaze nekakve nove terapije, mi smo sada govorili o dostupnim terapijama, znamo što se imamo u prvoj liniji, drugoj liniji, ali sada nam dolaze nekakve pozitivne napokon vijesti i za druge oblike bolesti konkretno, znači... Na primarnu progestinu već imamo lijek i za sekundarnu progestinu sad dolaze novi lijek, ali ono što je potrebno znati da ti lijekovi nisu tako učinkoviti kao što su lijekovi za relapse remitirajuće. Multiple skleroze nisu za sve bolesnike, to je... Što to konkretno znači? To često pitaju. Koji su ti ograničavajući? To nismo ograničavajući faktori. Znači, to nema veze s tim ko će platiti lijek i kako će se doći. Znači, to ima samo veze s tim koliko je taj lijek učinkovit u toj bolesti. Znači, u primarnoj progresivnoj multiple skleroze je lijek učinkovit u ranoj fazi sa malom stupnjem invalidnosti i ako postoje znakovi određene magnetske rezonance.
kod tih bolesnika je taj lijek učinkovit, kod ostalih ne. Znači to apsolutno nema, kad mi nekom kaže vi nemate pravo na okrenost, ne znači da nema pravo da mi neko ne da taj lijek, nego jednostavno taj lijek nije učinkovit. Nećemo djelovati na to lijek. To je najteže objasniti, to je nešto s čim se evo i mi kao udruga pacijenata i svi zapravo vjerujem da je vama tu isto taj najteže bio, a zapravo tim ljudima reći, oni su se tome toliko čekali, nadali nekakvom lijeku za to primarno progresivno. Evo. Sad zapravo nema ni jednog, u Hrvatskoj ne bi trebalo biti jedan bolesnik koji nema pravo na liječenje. Da. Tako, znači nema nikakvih restrikcija. Ograničavajući faktor što se tiče... Ima restrikcija u tome da za, jednostavno za neke bolesnike lijeka nema. Nije učinkovit. Ne da ga ne može dobiti ili... Koliko je postupak tih bolesnika koji je zapravo... Sa primarno progresivnom dosta. Znači dosta da sa primarno progresivnom 50-ak možda i više posto. Jednostavno više ne djeluje ni jedna tako. Tako je to. Tako će biti za sekundarno progresivno isto. Radno isto tako rezultat. Malo bih sad razgovarala konkretno o jednoj činjenici. Kad gledamo u svijet, ako se želimo liječiti i tako, zadovoljni smo s terapijama koje imamo, pogotovo kad gledamo okruženje i regiju koja zapravo nema niti dio terapije koja ima Hrvatska. Ali s druge strane, kad gledamo one zemlje koje zapravo želimo gledati, a to je malo više zapadno, onda mi se sviđa ideja tih MS centara u kojem zapravo nekako konzilijan cijeli jedan tim liječnika zapravo pomaže pacijentu. Znate, vi kad gledate filmove, pa i kod nas u Hrvatskoj, kad vam se premijer razboli, onda vam čitav jedan liječnički konzil i ga liječi. A kad smo se mi razvolili, imamo samo neurologa, za sve ostalo još čekaš uputnice, još 6 mjeseci, još 6, ako ćeš fizikalnu terapiju, još 6, pa ako ćeš za psihologu, pa ćeš još i tako dalje. Koliko smo zapravo blizu tome, postoji li nekakva ideja, da li je moguće u Hrvatskoj dobi, to bi se zvala MS centar, mi se da se tako i zovu. Što bi znači MS centar i koliko je realno to očekivati, evo, ja bi to očekivala baš od KBC Zagreb, na kojem ste vi, kad je tamo najveći broj pacijenata i neko koji već je dio Hrvatske, tamo vam završi. MS centar bi značio da u MS centru postoje samo za multiplu sklerozu zaposleni sve te djelatnosti koje ste naveli malo prije, što je vrlo teško za organizirati u našim uvjetima, koje to ne moguće, ali možda jednog dana uspijemo. Tek smo se za lijekove izborili. Imamo novi zadatak, povrit ćemo se za jedan cent. Znate sami koliko to na terenu stvara probleme, ovo imamo jedan jako lijepi primjer, voljela bi da ga slijede i druge škole, gdje je jedna medicinska škola u Vinkovcima, djeca koja idu u tu školu su u sklopu prakse nas, naših kolegova u Bojlovih i s nama rade fizikalnu terapiju. Oni, njihovi nastavnici, njima je to praksa, umjesto da idu doma u Vinkovcima, oni dolaze, mi dolazimo kod njih u školu i to je jedna fantastična suradnja gdje sam ja primijetila na ženama koje dolaze sa mnom. Uistinu vrlo zanimljiva je rezultata te fizikalne terapije u kojoj inače ne biste imali pojma osim da ne odete privatno pitanje da li bi tad znali što trebate tražiti i što je to sve. Evo, oni će baš biti gosti na MS Volku na Bundeku, doće baš cijela ekipa i te škole i još nekakvi fizijatri iz područja grada Zagreba koji surađuju s našim udrugom gdje će da vam prezentirati u Bojlovima sve te metode fizikalne terapije koje su zapravo dobre u toj neurorehabilitaciji konkretno kod multipla, pa vas sve još jednom tamo pozivam ili ćete na licu mjesta moći doznati nešto više od svemu toga. Koliko je važna fizikalna terapija, što kažete vi kao neurolozi? Jako je bitna fizikalna terapija, zato što fizikalna terapija može pomoći u restauraciji, odnosno u oporavku onih funkcija koje možda na kortikosteroide nisu se skroz oporavile, a druga njena važna uloga je u da nauče osobu koja ima neke ograničenje, snalaženje u stimulovim ograničenjima koje ima. To je njena velika. Slažem se, mislim da je važno očuvanje postojeće funkcije i smanjivanje ranijeg deficita, posljedice motoričkog deficita. Evo, samo ću da još jednom manje nevidljiva multipla skleroza, pa smo malo spomenuli nekako simptome, a otičemo na dva problema kojima se zapravo nerado svi oboljeli govore, a pokazuju ove podaci da zapravo su česte nuspojave i zapravo česte dvije multipla skleroza. To je pod broj jedan depresija. Depresija je jako često u multipla sklerozi. Ne zna se je ona baš uzrokovana samo u samom multiplom sklerozom, se jednostavno te dvije bolesti javljaju češće zajedno, ali je to velik problem bolesnika sa multiplom sklerozom i to je problem koji se zajedno sa psihijatrom može dobro rješavati, tako da ne treba biti osobu sram ili da ne kaže da ima takve simptome, nego da pače treba pozitivno reći da ih ima i onda možemo pomoći u tim slučaju.
Dakle, to je još jedna centralna medicina uz fizikalno, dakle, opet se vraćamo na taj MS centar i zašto je to važno, zašto ćemo o tome govoriti sigurno sljedećih nekoliko godina, pa vidjet ćemo ko će biti račun ili zdravstveni sustav, ali u svakom slučaju. Vaše iskustva isto tako, imate li vi u svom timu možda psihijatra? Pa imamo psihijatra u bolnici od kojih ponekad tražimo konzilijarno mišljenje ili kućemo pacijente na pregled, a za najjednostavniji slučaj depresije sami propisujemo antidepresive kao početnu terapiju. Jer nekako pacijenti ipak najrađe komuniciraju s nama, najčešće dolaze k nama. A inače, kad nekom mladom čovjeku koji ima ono punu glavu snova, planova, studija, vamo tamo, u jednom trenutku kaže da govori od multiple skleroze, možda je ta nekakva, ne mogu reći depresija, ali nekakva anksioznost i takva reakcija na to uobičajena i očekivana, i mislim da bi bilo ko zapravo kome neko saopći tu vijest u jednom trenutku doživio depresivnu reakciju. Nema apsolutno nikakvog razloga da se bilo ko srami toga, kao i tijekom bolesti. Ja ne znam, moje iskustvo je da pacijenti koji imaju težu bolest, pacijenti koji imaju češće relapse, koji imaju veći motorički deficit, naravno češće su i depresivni pacijenata koji se dobro osjećaju, i mislim da to nekako ide zajedno. Ako je bolest dobro kontrolirana i relapse malo i depresija je puno manja, a to ovisi i uključivost radne sredine i obitelji, kako ih teško tu zbalansirati, da i s jedne strane dobro prihvate i da im budu pomoć kad je potrebno, a s druge strane da ih puste da žive svoj život, posebice roditelji. Kad mladi ljudi sa 18 godina obole od multiple skleroze, naravno da je roditelj protektivan i da ga želi zaštititi od svega, a to isto stvara nekakvu anksioznost, to se manje vrijednosti kod mladog čovjeka, tako da treba sigurno neko vrijeme, godinu, dvije, da se sve to skupa ustali, da terapija krene i da oni vide da i roditelji, da njima neće ništa biti i djeca da mogu nastaviti normalno živjeti. Ali nekakvih težih slučajeva depresije koja je zahtjevala bolničko liječenje, tako nisam imala. Dobro, važno je da o tom govorim. Još jedna stvar koja je poprilici tabu i sad je svjetska zapravo uruženje MS Society izdalo čak i video na tu temu o kojem ćete se rijetko govoriti, su zapravo seksualni problemi koji imaju oboljeli od multiple skleroze, o čemu svi ste malo govorili, ste radili nekakve istraživanja, znam isto kod vas da su ti problemi bili na nekakvim anketnim listićima i slično, pa evo koliko se s tim i što biste preporučili pacijentima koji to gradno neće pitati, ali evo ovdje će pogledati ću. Da pitaju. Da pitaju zato što je to vrlo često, znači multipla skleroza je bolest koja baš napada dijelove središnjeg živčanog sustava koji su odgovorni za seksualnu funkciju, tako da muškarci mogu imati problema sa potencijom, sa erekcijom, sa ejakulacijom, žene sa sukočom vagine i slično, i to su problemi koji su također dostupni terapijama, znači može se pomoći bolestnicima u vezi toga i treba pitati. Treba pitati, treba reagirati zato što postoji, za sve to što, o čemu sam govorila zapravo postoji. Tako je, da postoji pomoć gdje možemo pomoći u tom slučaju. Mislim, oni trebaju pitati da mi njih trebamo pitati, da trebamo se aktivno postaviti u tome. Naravno da se ne trebaju samiti, mislim da često sa seksualnom disfunkcijom korelira depresija koja je povezana. Za sve to skupo postoje simptomatsko liječenje i mislim da učinkovito simptomatsko liječenje da mogu nastaviti svoj normalan život. Evo, nekako smo prošli, ja se nadam, kroz veći dio onoga što vas zanima, sad je vrijeme za vas i vaše pitanja, pa evo, dizanje ruke, evo što biste vi pitali naše goste, evo, u ovom MS Talku, o čemu bismo mogli razgovarati, mi ćemo ovdje završiti.